Marija Gorica uvijek se sjeća poginulih i stradalih branitelja iz Domovinskog rata. Tako je svakog dana općine, ali i cijele godine. Danas smo položili na spomen obilježja cvijeće kao i do sad svake godine za dan općine. Evo, iskoristila bi priliku, poželjela bi našim mještanima sretan dan općine Župe, a učiteljima i dječici sretan dan škole. Evo, idemo dalje s programom. Danas smo tu, na večer smo na blagoslovu i na misiju u crkvi. U našoj crkvi je tu Blažene Djevice Marije. Sutra nastavljamo dalje sa izložbom u školskoj knjižnici, a u petak smo na najvećoj feštici, odnosno kulturno-umjetničkom programu, i nakon toga Dečki iz Bregov, tu će biti i Kotlovini Jada i Polka Holitki iz Slovenije. I mislim da danas po vrijeme poslužilo da će biti sve u redu. Svi su dobrodošli. Pozvani su svi, nema nikakvih obaveza, ulaz je slobodan, nek se dođu malo, nek se zabave, nek se provesele, nek zaborave na svakodnevne brige.